s obzirom na jako teško stanje dijela u dijelu Federacije Bosne i Hercegovine, na jako teško stanje naših građana i njihove imovine, Federalni stožer civilne zaštite je preporučio vladi donošenje odluke o proglašenju prirodne nesreće. Vlada je donijela odluku o proglašenju prirodne nesreće i kao što vidite, Federalni stožer civilne zaštite će sada zasjedati u kontinuitetu kako bi pomogli našim građanima da spašavamo njihove živote, ali da pokušamo zaštititi imovinu. Situacija je trenutno jako teška u Zeničko-Dobojskom i Tuzlanskom kantonu, posebno u Zeničko-Dobojskom kantonu u općini Maglaj i općini Dobojuk. Federalna uprava civilne zaštite je preventivno djelovala očekujući da bi se mogla ovakva situacija desiti u ovom periodu, pa smo tako od 25.4. uputili svim kantonalnim upravama civilne zaštite da se naprave preventivne mjere kako bi se pripremili za stanje koje se pojavljuje. Nažalost, ove padavine su na neki način iznenadile sve, jer se ovakve padavine u ovako kratkom vremenskom periodu nisu pojavljivale proteklih jako dugo godina.